Barem jedna od 4 osobe jednom u svom radnom vijeku doživi mobbing, bez obzira na dob, spol ili duljinu radnog staža. Mobbing je poseban oblik ponašanja kojim jedna osoba ili skupina njih sustavno psihički zlostavlja i ponižava drugu osobu, s ciljem povrede njezine časti i ljudskog dostojanstva, sve do eliminacije s radnog mjesta. Znate li da Hrvatska još nema poseban zakon protiv mobinga? Donacijom podržite rad udruge Mobbing. Za učinkovitu pravnu zaštitu protiv mobinga potpišite našu online peticiju.